Večeras ovdje u Pagu s vama i za vas u prigodi festivala, međunarodnog festivala Čipke. Molim vas jedan veliki pljesak za sve one koji su učinili da se dogodi ova lipa večer, za ove dame koje su ovdje prezentirale ovu našu tradiciju i ono što je najvrijednije na otoku Pagu, a to je Paška Čipka. Slažete se sa mnom? Naravno, kažu moje kolege, i sir je isto tako bitan. A janjetina, o njoj nećemo ni pričati. Sol, hvala vam od srca što ste večeras ovdje s nama i hvala vam što ćemo večeras zajedno zapivati. Uživajte!